samo u ovoj godini s proračunskih pozicija našeg ministarstva za obnovu privatnih zgrada je uloženo 149,8, gotovo 150 milijuna eura, čime smo s današnjim danom izvršili oko 80% predviđenih sredstava u ovoj godini. Ovdje moram reći da smo rebalansom državnog proračuna koji je bio u lipnju povećali sredstva za obnovu u ovoj godini, a već sada, s obzirom na intenzitet i dinamiku obnove, smo uvjereni da ćemo i ta rebalansirana sredstva koja smo se u lipnju tražili da nam se osiguraju na pozicije ministarstva do kraja godine iskoristiti i preći preko plana koji je, kao što sam rekao, rebalansiran u lipnju, što znači da smo sa intenzitetom obnove čak i iznad tog plana koji nam je bio u lipnju i kojega smo planirali da ćemo, za koje smo tražili povećanje sredstava, tako da ili ćemo na rebalansu novome tražiti nova sredstva ili ćemo i sukladno zakon obnove moći prenamijeniti iz drugih sredstava državnog proračuna. Ono što bi ovdje posebno istaknuo, to je da smo ukupno na modelu samoobnove isplatili 112 milijuna eura od početka. Ali ono što nas u ministarstvu posebno raduje je činjenica da smo novim zakonom o obnovi omogućili drugi model samoobnove na način da smo, da sada prema tom novom modelu uplaćujemo potpunosti iznos našim sugrađanima prije nego za obnovu, prije nego što oni uopće krenu u radove, kako bi im bilo jednostavnije financiranje tog svog obnove svog objekta. I praktično u četiri mjeseca smo zaprimili, kao što vidite, 283 zahtjeva i već smo isplatili 21 milijun 300 tisuća eura na posebne račune. Taj projekt malo kasnio jer su nam banke trebali 3 mjeseca kako bi mogli uspostaviti, osmisliti taj novi proizvod, bankovni proizvod prema kojemu država uplaćuje na poseban račun korisniku obnove sredstva i onda tijekom obnove se sukcesivno sredstva isplaćuju isplaćuju izvođačima kako to ovjeri nadzorni inženjer i naše ovdje u ministarstvu. Uvodno sam rekao da smo utrošili ukupno 2 milijarde i 53 milijuna eura, to vam je pregled kako i na koji način smo ta sredstva 2 milijarde i 53 milijuna eura realizirali. Od 10.638 obnovljenih zgrada i kuća, 549 se odnosi na zgrade javne namjene i prometnu i komunalnu infrastrukturu. To je ono što sam rekao da se odnosi na konsolidarnosti, ali je 10.089 privatnih kuća i zgrada, od toga je 9.735 nekonstrukcijskih obnova, 96 konstrukcijskih, 101 izgrađena kuća i uredili smo 150, obnovili 157 državnih stanova. U ovom trenutku je na području zalebačkog i petrinjskog potresa aktivno 1313 gradilišta, od toga je 342 zgrade javne namjene infrastruktura, to još uvijek su oni projekti koji nisu završeni, a je jedinstveni fond solidarnosti koji uglavnom podrazumijevaju nastavak obnove tih zgrada kroz cjelovitu obnovu. I takvih je objekata još uvijek diljem prostora obuhvaćeno zalebačkim i petrinjskim potresom 342, a 971 je privatna zgrada i kuća u ovom trenutku u obnovi. Kao što vidite, tu je najviše praktično konstrukcijskih obnova koje su i najsloženije, koje su često puta najskuplje. Jedna konstrukcijska obnova višestambene zgrade u Zagrebu često puta je skuplja po 7, 8, 10 puta nego izgradnja zamjenske kuće koju radimo bilo u Zagrebu, bilo na Banovini. Prema tome, ta konstrukcijska obnova je najzahtjevnija, podrazumijeva iseljavanje naših sugrađana, osiguravanje neprimjerenog smještaja, ulazak, jasno, zatvaranje dijela prometnica, s obzirom da se te skele u pravilu su na prometnicama, tako da je, osim konstrukcijske obnove, moram taj proces usklađivati sa gradovima
na tom prostoru i većinama i to je ono što je najsloženiji proces u obnovi. Kao što vidite, ono trenutku svaka treća obnova praktično se odnosi na konstrukcijsku obnovu i njih će biti još dosta.